studio afer, dakle oni nam prodaju lijepo je biti umjetno, ona je love toy, to je last on canvas, French model, zar postoji bilo kakav drugi model nego French model, što sam da se ne tuširaju. Onda, naravno, postoji professional model. Onda postoji confessional model. Hvala. E sad, tu već umjetnik postoje malo više aktivan. A on mi više onak zvuči kao da on njoj kaže who told you I'm gay? Who told you I'm gay? Ali to je Greenwich Village, naravno, još aktivniji. Totalno aktivan. I on se počinje svlačiti isto. Čak i kad je unutra. Naravno se sa immoral model. E sad dolazimo već u 60. Tu su mene prevarili, ja sam mislio ono seks, droga i rock'n'roll, ali... Art postaje pa abstraktan i rađen na brzinu, jer nemamo vremena više za art. LSD last. Pogledajte nju, pogledajte sliku. Svi koji upotrebljavate drogu i dizajneri ste, ne vrijedi, ne funkcionira. Odustanite od droge. I međutim, sad se nešto dešava. Po prvi put model je zainteresiran za umjetnost. Ona je toliko zainteresirana da se mora pojaviti na dvije različite naslovne strane, dva različita izdavača. I pošto je zainteresirana, ona se odluči obrazovati. Međutim, njen problem je, kao što vidite, ona je i dalje slika gole žene. Zato postoji girl artist. I ima labor of love. To je toliki labor da se mora isto tako pojaviti na dva različita izdanja, dvije različite knjige, dva različita izdavača. I ja bih svakako htio podcrtati oblik skulpture na kojoj radi, gdje je skulptura postavljena ispred nje, vrlo važno, vrlo suptilno. Pitanje za sve vas. Koliko od vas zna što znači riječ easel? Štafela. Da? Štafela. Ne. To je njemačka riječ za magarca. Jer nosi sliku za vas. Toko, moramo se obrazovati nešto, nešto će biti samo pornografija. Dakle, je orgija sa magarcem. Ovo je ljubomorni muž. Ne želim da budem neobrazovan na muška šovinistička svinja, pa vam moram pokazati i drugu stranu iste slike. Naravno, obratite pažnju gdje su kistovi. Uvijek detalji. Kist je vrlo važan u sliku. Čak i kad slikate sebe. Jer kist nije uvijek samo kist. Nekad je i nešto drugo. Ali se idemo vratiti, što bi kist mogao biti ovdje? Nešto za škakljanje. Ovdje, još uvijek nešto za škakljanje. Ovdje nisam više siguran, čak ima je bijelu boju na vrhu. Gdje smo krenuli, ne znamo. Ali mislim da smo ovo služili, 100% sigurno gdje smo krenuli. Ali, da ne mislite da sve postoji jednostrano, mogu se crtati i muškarci. Naročito ako vam učitelj nosi štramplice. Ili što kod vas, holohopke. Ja se ispričavam, ja sam amerikanskoj skoro perfektno govori vaš jezik.
Da ne mislite da se to dešava samo na lošim knjigama i romanima, to se dešava i u advertisingu danas. Samo ću te pokazati par primjera. Jedan od lijepih primjera koje ne možete vjerojatno vidjeti jako dobro, ali tu je jedna ogromna sjena koju gospođa, ili može se časna sestra nazvati, gospođa nešto brisala pa se mučila. I kao zadnje od te serije, zašto je to reklama za biciklo? Ja pojma ne. Možda zato što stara hrvatska riječ za biciklo, koja je prevedena sa njemačkog, glasi međunožno okretalo. Međutim, naša realnost je malo drugačija. Umjetnik je ili ovo, ali najčešće ovo. Dakle, kad umjetnik nema ideju, a žene ili muškarci nisu razlog za raditi, jedini mogući razlog je novac. To je nevjerojatno, ne spomenu novca, telefon i vibrira, to mi se dešava jako često. Međutim, da bi umjetnik dobio novac, a ako nema ideju, ne može više biti umjetnik. Onda umjetnik mora otvoriti agenciju. Onda umjetnik ne može više raditi umjetnost jer za to nema novaca, već mora raditi branding. Jer za branding se da uzeti puno više novaca nego za dizajn. I onda postaje art, to imaju Amerikanci lijep izraz, art of bullshit. Ja to vrlo često spominjem, nažalost mladi, talentirani umjetnici misle da je dovoljno raditi dobru umjetnost. To je najmanje važno. Da je to istina, svijet bi bio pun uspješnih i dobrih umjetnika. Zašto medioka umjetnici uspijevaju? Zato što rade puno manje, a misle puno više kako da prodaju svoje stvari. Njihove priče su bolje nego vaše. Vi napravite taj jedan art i mislite sam po sebi, sve će samo art reći, sve će oni to shvatiti, to je tako genijalno, svjetlo će se otvoriti. Ne, oni to ne shvaćaju. Većina klijenata ne shvaća što vi radite. Zato ovi koji imaju bolju priču o loši rad uspijevaju više, zato je svijet pun vladajućih medioka, umjetnika koji imaju jako dobre titule, agencije itd. itd. Ja ću vam pokazati jednu od takvih agencija i njihov uspjeh ili neuspjeh, Arnold agenciju iz Amerike. Čim mi spomenete ime svjetlih sukasa, to je kao vrat. Odgovornost umjetnika postoji na par nivoa. Jedan od nivoa je ne trošiti tuđi novac uzalud. Naprimjer, u Americi sad sa ovim užasnim debaklom banaka jako je modi da banke se redizajniraju. Kad se jedna banka redizajnira, kao Chase Manhattan Bank, koja je promijenila samo malo svoj font i samo su malo onak napravili kod da su surfer font ili ne znam, skateboard font da bi mladi ih volili, a mladi puše sve što je tako mladi. Ništa ne vrijede više, nažalost. Oni moraju uništiti sve svoje papire u svim podružnicama na taj dan. Promijeniti sve izloge. Zapravo, posjeći jednu mali rainforest negdje tamo u Južnoj Americi, a onda na kraju doniraju nekakav novac za dobrotvornu organizaciju i svi su sretni. I sad ću vam pokazati jedan od užasnih debakala brandinga koji počinje ovdje. Možda, možda ne. Možda se nešto desi. Evo ga. Ovako. Ovo je branding Pepsi. Moram odmah reći, ja ne radim ni za Pepsi, ni za Coca-Colu i ne pijem niti jedno od ta dva pića. Prema tome, nemam ništa, nikakve dionice mi nisu u igri. Ovaj branding Pepsija je propušten u javnost od strane od jednog od ljudi koji su radili u Pepsiju koji nije ili nije vjerovala da ovako nešto može proći. Idemo sad malo vidjeti kako branding za logo za koji je Arnel dobio preko 1 milijun dolara i još dodatnih 6 miliona za adaptaciju.